Ne, nemam ja glavu Andreja Plenkovića, pa neću niti procjenjivati šta je u njegovoj glavi, ali reći ću vam ono što ja mislim po cijelom tom slučaju. Dakle, vi u svojoj slobodi, vi kao osoba, svatko ovdje, može sam birati s kojim ljudima će biti kao. To je njegova sloboda. Vi u svojoj slobodi možete birati je li želite sa kriminalcima biti kao. Možete. I vi kad to birate, to je vaša sloboda, ali u tom trenutku kada birate sa kriminalcima i osuđenicima biti kao, da nemate pravo biti glavni državni odvjetnik. Jer onda ne uživate povjerenje građana. Kraj priče. S kim si takav si?